za kirurgiju, zavod za ortopediju i traumatologiju, specijalista ortopedije i traumatologije. Jučer zaprimljeni ozlijeđenici, njih je bilo četvoro inicijalno. Jedan je odmah otpušten nakon obrade uz pratnju policije dalje na postupanje, a troje bolesnika je zadržano u KBC-u Rijeka. Jedan je bolesnik inicijalno zaprimljen u jedinicu intenzivnog liječenja, kod njega su se provodile dodatni dijagnostički postupci i on je nakon kompletne dijagnostičke obrade jutros prebačen na zavod za ortopediju i traumatologiju i trenutno je trenutno izvan životne opasnosti. Drugi ozlijeđenik je tijekom dana operirana mu je desna potkoljenica i šaka zbog prijeloma, on je poslijeoperacijski tek je uredan i on je isto tako na zavodu za ortopediju i traumatologiju. I treći ozlijeđenik je zaprimljen na zavod za kardiotorakalnu kirurgiju, on je isto tako stabilan. Znači, sva tri bolesnika su trenutno stabilna, van životne opasnosti za sada. Jeste uspjeli s njima komunicirati i što su vam rekli? Vrlo težana komunikacija, samo gestikulacijama, oni jezik ne razumiju, kažu Arabian samo, tako da mi tu ne možemo ništa drugo napraviti. Koliko će ići na kućnu njegu ili negdje drugdje, ovisno kad se utvrdi u kome se radi. Recite koliko oni imaju godina i koje su državljanstvo? Nemamo takvih podataka zbog toga što nemamo, oni se još vode kao broj, jer nemamo podatke o državljanstvu, niti o imenu i prezimenu, nemamo podatke o njihovoj dobi, radi se o mlađim osobama, od kojih jednu mislimo da je malo. Je li se... Ja imam informacija, ne. Za sada ne. U jedinicu intenzivnog liječenja, danas je prebačen nakon dodatne dijagnostike na odjel i u principu za sada njihov oporavak teče prema očekivanju. Koliko će oni još ostati, sigurno nekoliko dana, da ćemo